Na ovogodišnjem Zagreb Doksu prikazan je dokumentarac Vitić pleše, interdisciplinarnog umjetnika i kulturnog djelatnika Borisa Bakala. Film je zbog svoje paradigmatičnosti izazvao silan interes javnosti, a rezultat je dugogodišnjeg projekta Čovjek je prostor Vitić pleše. Već naslov sugerira da je uz afirmativne prakse stanovanja i kohezijsku funkciju infrastrukture u središtu zanimanja takozvani Vitićev neboder u Zagrebu, izgrađen krajem 50-ih kao primjer implementacije modernističke arhitekture u urbani krajolik. Zbog činjenice da su se na zgradi reflektirali svi presudni društveni momenti i razmimoilaženja, neboder nije samo spomenik kulture, već mnogo prije spomenik vremena. I to ne samo suvremenog odnosa prema nasljeđu, nego i paradoksa bivšeg sistema. Bakal razvija film s neboderom kao glavnim junakom, što se ispostavlja dijelom šireg aktivističkog angažmana i nanove uspostave svijesti o infrastrukturi u službi zajednice. Ukratko, afirmira sve one vrijednosti koje se u suvremenim raspravama malicioznim zamjenama teze prokazuje kao atavizam socijalističkog nasljeđa. Film nas uvodi u povijesti kontekst što kroz arhivske snimke, što među natpise, ali i svjedočenja živih svjedoka vremena, da bismo osvijestili društvenu pozadinu projekta. Zgrada je projektirana u duhu egalitarističke ideje nadvladavanja društvene stratifikacije, ne bi li svi uživali isti tretman u dijeljenom prostoru. Međutim, Vitićeva vizija nadilazila je ne samo izvedbene mogućnosti, nego uopće svijest usmjeravanja na detalje kojima primarna funkcija nije čista funkcionalnost. Stoga je niz pogrešaka rezultirao time da zgrada nikada nije dobila uporabnu dozvolu. To činjenici unatoč, naseljena je. Sve nam to Bakal izlaže umećući kadrove vlastitog angažmana godinama kasnije, u novom sistemu koji razotkriva sukobe različitih vrijednosnih pozicija i opiranje dijela stanara svakoj ideji solidarne akcije. Dokumentirajući pokušaj zajedničkog pritiska na institucije da bi se evidentno degradirana zgrada ujedno zaštićeni spomenik kulture obnovila, film se neočekivano premeće u sociološku studiju odnosa unutar grupe povezane tek boravkom na istoj adresi. Snimajući stanare u pokušaju obnavljanja zapostavljenih tradicija, ogoljuje se suvremena društvena slika. Latentni sukob onih koji se solidarnosti živo sjećaju, te pojedinaca koji je uslijed straha od gubitka stečenih privilegija negiraju. Kao što neboder postaje poprište studije međusobnih odnosa, tako i pokušaj njegove obnove ilustrira sustavne probleme svakog pokušaja promjene, koju koče kako neizostavni klijentelizam, tako i mehanizmi funkcioniranja bivše vlasti. U filmu se otvoreno prokazuju očiti kriminalni postupci na svim razinama, od izdavanja dozvola za intervencije na zaštićenom spomeniku, preko izostanka kontrole prisvajanja javnih prostora, pa sve do ignoriranja opasnosti po živote građana zbog redovitog opadanja dijelova zgrade. Posebno se zanimljivo prisjetiti neposredne povijesti i načina upravljanja Zagrebom na temelju nekadašnjih Bandićevih samovoljnih dekreta. A koliko duboko seže klijentelistička mreža, najbolje pokazuju odnosi suvlasnika, od kojih se pojedini vode isključivo privatnim interesom. Vitić pleše neumoljiva je dijagnoza posvemašnje društvene degradacije u kojoj oni slabiji naprosto bivaju istisnuti. A gotovo komične epizode angažmana tvrtke od strane grada s jednim zaposlenim dodatno je podupiru. Bakalov dokumentarac najbolji je podsjetnik na korumpiranu okolinu i zajednicu nasilno organiziranu na temelju prava jačega –